Arhitekti se konačno probudili iz zimskog sna. Društvo arhitekata Dubrovnik reagiralo na dva nova parkinga u Dubrovniku. Tvrde kako je prisutan cijeli niz nepravilnosti. Danas se obilježava dan antifašističke borbe. Ujedno je i državni praznik u Republici Hrvatskoj. Antifašisti na državnoj razini kritizirali vladu uz poruku da su licemjerni populisti. Razgovarali smo i s dubrovačkim antifašistima, a pitali smo i građane znaju li zbog čega je danas neradni dan. Gradsko vijeće grada Dubrovnika konstituirano je prije 2 godine. Pojedini vijećnici ukazali na moguća poboljšanja u radu tog tijela, a Đuro Capor opleo po vladajućima i poručio kako se odluke ne donose u vijećnici, već u baraci. Dobar dan, poštovani gledatelji u Dnevniku. Društvo arhitekata Dubrovnik nakon niza godina tišine osvrnulo se na dva aktualna gradilišta koja su posljednjih mjeseci u fokusu javnosti. Smatraju kako je cijeli niz nepravilnosti prisutan na novonastalom parkingu na području bivše remize, ali i na zemljištu obitelji Mijović. Predsjednica društva arhitekata Ursula Stanić-Siništa je pred našim kamerama ističe kako bi nadležni u slučaju bilo kakve sumnje trebali pozvati inspekciju, ali odgovara na pitanje zašto sve ove godine nisu reagirali na niti jedno sporno gradilište u gradu. Tereni, ledine i šume koji se iz dana u dan pretvaraju u nove građevinske oaze, betonizacija, asfaltiranje, samo su neki u nizu bojazni na koje svakodnevno pristižu gorući apeli. I dok novonastale parking zone za koje u Dubrovniku, sada već službeno, trebate biti nešto dubljeg džepa, komentiraju prolaznici, vozači, vijećnici i mnogi drugi, konačno je stigla i riječ struke. Predsjednica društva arhitekata Dubrovnik Ursula Stanić-Siništaj po prvi put se osvrnula na neka od aktualnih gradilišta. Među njima je nedavno završen parking u bivšoj remizi u vlasništvu dubrovačkog poduzetnika Lovorka Miloševića. Najvažnije je sagledati da li su ispoštovani neki uvjeti bitni za tu vrstu zahvata. Konkretno, da li su priključci na prometnice koje su uistinu tu vrlo često u jako velikim naletima automobila, gužva i ostaloga, tako da taj dio je sporan. A upravo je izgradnja treće prometne trake kojom bi se vozači uključivali u promet bila jedna od ključnih nesuglasica između Miloševića i prvog čovjeka grada. Iz društva arhitekata pojašnjavaju kako se promet u mirovanju na predmetnoj lokaciji smije planirati isključivo u obliku podzemne garaže, ali i kako najmanje 30% površine građevne čestice mora biti uređeno kao parkovni nasadi i zelenilo. Jedan od ključnih momenata je kako je riješena odvodnja sa tih velikih površina. Oni imaju uistinu jedan kanal na spoju s cestom, ali to je to. A od svega je zapravo najnevjerojatnije da nema niti jedne biljke na tom terenu, nego je to jedna velika ledina. Samo mi znamo što je ljeti kad zapeče, kako se asfalt užari, kako je sa autima i tako da uvijek svak traži lokaciju ispod nekog stabla, a toga nema. Stoga će biti zanimljivo svjedočiti nadolazećim potencijalnim poplavama uslijed velikih kiša na tom području. Nije to spriječilo dubrovačkog poduzetnika da za sat vremena ili pak dnevnu kartu parkinga stavi vrtoglave cifre. No, nije ovaj novonastali parking jedini sporan dubrovačkim arhitektima. Nepravilnosti i neodgovorena pitanja vrte se i oko radova na zemljištu obitelji Mijović, na kojem bi, prema ranijim najavama, trebao niknuti parking s oko 300 parkirnih mjesta. Nema obavijesti, pa onda samim tim se i ne zna što se radi. Svi znamo da nam treba parkirnih mjesta, ali opet s druge strane znamo da postoje i planovi koje treba ispoštovati, a i uvjeti koji su povezani sa bilo kakvim zahvatom u prostoru. Ipak, riječ je o zemljištima koja se nalaze u rukama privatnih investitora. Navedeni radovi u okviru su pravilnika o jednostavnim građevinama, pa građevinska dozvola nije ni bila potrebna. Tako se postavlja pitanje, jesu li nadležne institucije zakazale u ovakvim slučajevima? Oni mogu znati samo kad se dobije nekakav prijava gradilišta. U ovom slučaju nema prijave gradilišta, dakle oni ne znaju. Ako sumnjaju na nešto, onda bi trebalo angažirati inspekciju, koja vrlo često u ovom području i nije tako aktivna.
Međutim, kako smo ranije izvijestili, u Dubrovniku već dulje vrijeme ne postoji inspekcijski ured, već inspekcija iz drugih gradova dolazi isključivo na poziv. A zanimljivo je da se toliko dugo čekalo na reakciju, kao i da Društvo arhitekata do sada nije istupalo, a poznato je kako je samo u posljednjih nekoliko godina povučen niz upitnih građevinskih poduhvata. Uglavnom smo se pokušavali konsolidirati. Mislim, mi svi u društvu radimo. Uglavnom smo privatne firme i onda smo angažirani dosta. A kako je prošlo 2 godine od kad sam kao predsjednica društva, evo, tek sam se sad organizirala zajedno sa ekipom koja me prati na neki način izvršnim odborom. Iz Društva arhitekata Dubrovnik još jednom pozivaju sve nadležne institucije da izvrše uviđaje na terenu i utvrde jesu li se doista radovi izveli sukladno prostorno-planskoj regulativi ili su se određeni zakoni ipak vješto uspjeli zaobići. Dan je antifašističke borbe, a ujedno i neradni dan u Republici Hrvatskoj. Dubrovački antifašisti pred našim kamerama ističu važnost ovog obilježavanja, a s njima je razgovarala Zrinka Majčica. Obilježava se dan antifašističke borbe. Dan je to kada je 1941. u šumi Brezovica pored Siska osnovan prvi sisački partizanski odred. Kako kaže potpredsjednik udruge antifašista Dubrovnik Jadran Baroč, dan je to kada se Hrvatska svrstala na stranu pobjednika protiv najvećeg zla. Koji je ubijao pod rasnim zakonima. Ti zakoni predstavljaju nešto nepojmljivo u današnjim pojmovima suživota i tolerancije. Ali to nije samo vojna pobjeda, to je civilizacijska pobjeda. Ljiljana Krunić-Zita iz udruge Antifašista Dubrovnik ističe kako nije samo cilj prisjećati se znanih i neznanih ljudi koji su svojim žrtvama i učešćem željeli omogućiti bolju budućnost. Mirnu i sigurnu, bez nasilja, nego i nije samo položiti cvijeće, vijence na obilježja koja su širom naše države, nego živjeti život koji su oni željeli da mi živimo i tako odgajati nove generacije. Dakle, u duhu mira, ne nasilja. A temeljne vrijednosti su govori o miru i nenasilju, smatra Krunić, jer iz toga sve proizlazi. Osim toga, Barač smatra kako je važna stavka razotkriti laž, štititi i uključivati sve ljude bez obzira na dob, spol, vjeru i što više informirati mlade. Bojim se da danas, zbog određenih političkih razloga, se te vrijednosti ne prenose novim generacijama putem obrazovnog sustava. I to predstavlja problem, jer se prikazuje jedna strana priče, jedno strano, naravno zbog toga što je u svakom ratu bilo zločina, bilo je nevinih poginulih, ali se samo prikazuje jedna negativna strana, jedan dijelić negativne strane koji opet ne može pokvariti ovu epohalnu civilizacijsku pobjedu i doprinos za sve nas. Htjela bih samo možda pozvati profesore povijesti da učenicima malo više govore o tom danu i uopće o borbi koja nas je evo vodila ka ovome vremenu mira i nenasilja. Dan antifašističke borbe 22. lipnja slavi se od samih početaka neovisne Hrvatske, točnije od 1991. na inicijativu prvog hrvatskog predsjednika doktora Franje Tuđmana, koji je i sam pripadao partizanskom pokretu. Centralno obilježavanje Dana antifašističke borbe održano je u spomen parku Brezovica kod Siska, no ni predsjednik Republike ni predsjednik vlade nisu se pojavili, već su poslali izaslanike. A predsjednik Saveza antifašističkih boraca i antifašista u upečatljivom je govoru iznio niz kritika na račun vladajućih. Ni Zoran Milanović ni Andrej Plenković nisu prisustvovali današnjem obilježavanju Dana antifašističke borbe. Umjesto predsjednika vlade, cvijet je kod spomenika položila Ana Šimpraga, ujedno i potpredsjednica vlade za društvene djelatnosti i ljudska prava. Podijelimo se, svi imamo obveze. Prošle godine je u njegovo ime bio ministar Malenica, ove godine sam ja, iduće godine nadam se da će biti prilike da nam se pridruži najveći državni vrh, odnosno predsjednik države i premijer vlade.
Franjo Habulin, predsjednik Saveza antifašističkih boraca i antifašista, održao je dirljiv govor u kojem je rekao kako je sramotno da se s jedne strane obilježavaju dani poput ovog, a s druge ispisuju grafiti s ustaškim pozdravom. Nazvao je to politikanskim licemjerjem. Prozvao je vladu za pasivnost i poručio kako je krajnje vrijeme da se oduprema povijesnom revizionizmu koji je ušao u sve sfere života. Tražio države strože kazne i sankcioniranje isticanja fašističkih, ustaških, nacističkih i četničkih obilježja. S obzirom na to da predsjednika vlade nije bilo, poruke je primila Šimpraga, a na sve je poručila. Ja bih rekla da se ovdje danas okupio zaista velik broj ljudi, dužnosnika, antifašista i da smo poslali određene poruke. Šimpragu su novinari pitali i hoće li prisustvovati obilježavanju ustanka u Srbu. Svake godine kao članica vijeća i pripadnica srpske zajednice išla sam na dan ustanka, ovisno o obavezama koje imam sada kao potpredsjednica vlade za društvene djelatnosti i ljudska prava. Ako bude prigodno i ako se tako odlučimo, naravno da ću otići. Predsjednik Saveza antifašističkih boraca rekao je i kako ne želi da se rasprava o ovoj temi u Hrvatskoj uvijek svodi na partizane i ustaše, te da je o ovome važno često raspravljati, ali uvesti reda u to što djeca uče u školama. A koliko su građani upoznati s današnjim danom i znaju li zbog čega je praznik, provjerio je Emerson de Souza Cruz na terenu. Danas je dan antifašističke borbe. To je bilo nekad kad je bila Jugoslavija. I danas se to nastavilo. Jes, trebala bi roštiljada jer je to ljeti na današnji dan ponadasve kralj stola. Pa što se ono kaže, što nije teško, mora se eto. Ono. Neko radi, neko ne radi. Da. Mi koji moramo raditi, moramo, a neki koji ne rade, neko uživaju na plaži. Ovako kratko, što je znači ova praznica za vas? Pa ništa. Ono, volio bih rađe da sam slobodan, ali što je tu je. Sezona je, posao je krenuo, to je najbitnije. Korone nema, svi zadovoljni, svi sretni. Znam, to su ti prvi partizani, pa ja sam ti 33. Znam ja kad su partizani došli, kad... to je meni drago poslušati. To je povijest, istorija. I. Onda vi znate zašto danas se ne radi? Pa je, ne radi se. Praznik protiv antifašističkog borbe u ono vrijeme, onda je opet drugi, onda je opet domovinski rat. Sve je doprinijelo stabilizaciji Hrvatske. Slušajte, da vam pravo rečem. Znam da je praznik, ali uopće neću da razmišljam o čemu je praznik. Ima ih više. U mirovini sam i rekla sam apsolutno mirujem. Antifašisti, partizani. Je li tako? Glavno da smo mi dobro. I hvala im i slava im što su za nas oslobađali. Eto, i što smo danas došli do ovoga. Prošlo je nešto više od 2 godine od konstituiranja 8. saziva gradskog vijeća. Dok pojedini vijećnici poručuju kako je to tijelo konstruktivno i Srđe grad poručuju kako rad vijećnika često bude stavljen sa strane, jer se sve odluke donose u baraci. Ovako je to izgledalo 15. lipnja 2021. 2 godine kasnije dojmovi o ovom sazivu gradskog vijeća podijeljeni. Pa evo, ja ne mogu, evo već 2 godine da je prošlo, ne mogu vjerovati. Ali evo, ajde, trudimo se koliko možemo. Što se tiče samih sjednica, pa po meni nekad predugo traju jer se ljudi svađaju oko, mislim, prepucavanja, počmu velika, onda se to pređe neku privatnu na razinu. Pa potraju malo duže nego što bi trebale, u stvari puno duže nego što bi trebale, a malo se toga u stvari raspravi ono što se treba raspraviti. Što se tiče aktivnosti vijećnika, pa mislim da su neki malo više, neki malo manje aktivni. Što se tiče kvaliteta gradskog vijeća, meni je teško govoriti i nekom govoriti da ne govori, ali činjenica je da su često puta nekvalitetne rasprave. Ja sam na te stvari više puta upozoravao. Najoštriji u svom komentaru bili su Srđevci, što je očekivano s obzirom na česte prepirke s vladajućima na sjednicama. Pa nažalost, gradsko vijeće nije ono mjesto gdje se kroji politika grada, već je to u međuvremenu postala baraka. Zapravo rezultat
rezultate političke trgovine gradonačelnika Svičanom, podjele javnih tvrtki i pročelničkih funkcija, vijećnici u gradskom vijeću najčešće zadnji saznaju i to iz medija. Capor dodaje kako je stranka koju predstavlja na izborima dobila glasove kako bi mogli javno govoriti i postavljati pitanja o načinu na koji se vodi grad, no kako često pritom naiđu na zid i javno sramoćenje. Kada mi upozorimo na sva pogodovanja koja se događaju i PM-u i Marini Frappa i Valamaru, ili na primjer na promašenost ideje o Areni Lopad, od vladajućih vrlo često dobijamo uvrede i to na osobnoj razini. Capor dodaje kako svi koji ne padaju pod kapu Frankovića i Vičana budu etiketirani kao nekonstruktivni. S druge strane, vijećnika Markovića smeta ponašanje pojedinih vijećnika. Po pitanje retorike govorništva, oni mogu govoriti što im padne na pamet i nažalost neki govore. Vidjeli smo na zadnjoj gradskom vijeću da je to bio jedan vrlo ružna scena od jednog gradskog vijećnika. Vidjeli ste u stanju u kakvom je došao, vidjeli ste govor, to je sramotno. Ja sam upozorio na to, mislim da takve treba odmah sankcionirati. I vijećnik Cetinić ima prijedlog za vladajuće kako bi sjednice u buduće bile konstruktivnije. Pa ne znam, možda bi se više trebali sastanka biti između predstavnika prije sami sjednice da se odluči šta će biti na dnevnom redu i možda tamo se raspraviti o nekim stvarima ako treba i žučnije, jer ovako ispada da se samo zabavlja narod na sjednicama, a u stvari konkretno se ništa ne događa. Specifičan je ovo saziv gradskog vijeća po mnogo čemu, osim što smo više puta mogli čuti pitanje o otvaranju javne kuće. Na jednoj sjednici gradskog vijeća rekli ste da ćete u Sabor predati moje pitanje o mogućnosti otvaranja javne kuće u Dubrovniku. Da danas se to niste napravili. Interes građana ogroman. Stalno me zaustavljaju i pitaju. Ja bih došao prvi odmah. Zanimljivo je da je ovo saziv u kojem su se pomirili bivši. Andro Vlahušić i Željko Raguž imaju zajednički klub vijećnika, a pamti se i trenutak u kojem je Andro Vlahušić dao glas Marku Potrebici da bude predsjednik gradskog vijeća. Osim toga, Vlahušić više nije jedini nezavisni, pridružio mu se i Maro Krisić koji je napustio Most. Zaočekivati je još zanimljivosti tijekom sljedeće dvije godine, to jest do lokalnih izbora, pogotovo jer će se u međuvremenu održati i parlamentarni izbori, pa je zaočekivati da će biti tenzija i na lokalnoj razini. U nastavku dnevnika izdvajamo i ove vijesti. Večeras u Lazaretima koncert u čast velikom Oliveru Dragojeviću, a u Kneževom dvoru Linđov poklon gradu koncert Tamburaško sjelo na kojem će Linđovci predstaviti sav svoj instrumentalni potencijal. Jugov trojec na europskim smotrama, razgovarali smo s članovima plivačkog kluba Jug koji odlaze na jaka europska natjecanja. Nastavlja se toplinski val i sutra većinom sunčano, vruće i sparno. Za nekoliko sati, točnije u 21:30, na platou Lazareta počinje koncert u čast velikom Oliveru Dragojeviću, koji će, iako je preminuo prije skoro 5 godina, zauvijek ostati upisan u zvjezdanom nebu. Ulaz je slobodan, a Oliverovi prijatelji pozvali su sve Dubrovčane da zajedno s njima zapjevaju dobro poznate stihove. U čast jednog od najvećih svih vremena, glazbenika koji će vječno ostati upisan u zvjezdano nebo Olivera Dragojevića, održat će se prvi festival u organizaciji Dubrovačke baštine pod nazivom Lazareti Fest 2023. Kako je nastala sama ideja, otkriva direktorica Katarina Milat-Kralj. Pa evo, Dubrovačka baština je, ja uvijek volim reći, jedan vrijedan tim ljudi punih entuzijazma i htjeli smo dovesti nešto u Lazarete da gradu i svim gostima grada ponudimo pa jedan lijepi događaj koncertnog nekakvog smisla. Tako da smo evo išli logikom, ne bi htjeli baš neki klasični festival, ali ajmo ne ponuditi nešto što je ono za pamćenje. I bio je to jedan način koji ovako volimo na engleski zvati tribute koncert. Prvo izdanje ovog festivala bilo je logično, ističe Milat-Kralj, posvetiti upravo velikom Oliveru, a sama ideja, prisjeća se, krenula je još prošlog ljeta. Bilo je logično da se javimo prvo obitelji, išli smo evo na razgovor sa gospođom Vesnom Dragojević, koja je, dok je čula cijelu ideju, podržala stvarno projekt i evo i ona nam večeras dolazi ovdje.
Večeras će svakako uz sve one koji će nastupati prateći bend bit i Oliver prateći bend, to su Dupini koji će i izvesti, dakle otpivat će nam nešto, naravno najveće Oliverove hitove, ali tu će se redom nizati njegovi bliski suradnici i prijatelji, to su Teddy Spalato, Petar Dragojević, Zorica Konđa i Tomislav Bralić. Koncert počinje u 21.30 na samom platou Lazareta, a svim građanima preporučuje da dođu ranije s obzirom na 500 sjedećih mjesta. A kako je konfiguracija samog prostora onog platoa Lazareta dosta duga, da tako rečem, bilo bi zgodno da dođu što prije, da se ne stvori nekakav čep što se tiče ulaska unutra. Biće stajaćih mjesta, evo ko prvi dođe sješće, biće evo nekako uvijek volimo reći da onaj zid gore sa puta dosta je dobar pogled, da je dole i na pozornicu, tako da vjerujem da će netko zauzeti gore mjesto, uglavnom trebalo bi biti lijepo. Da će ovo doista biti nezaboravna večer, poručuju i Oliverovi prijatelji koji su sve Dubrovčane pozvali u Lazarete. Dragi prijatelji, evo ja se veselim i s velikom radošću mogu vas sve pozvati da dođete u Dubrovnik 22.6. da bi se prisjetili našeg dragog kolege i prijatelja Olivera Dragojevića i njegovih pjesama. Vidimo se. Pivat će se najljepše Oliverove pisme, dođite, koncert počinje u 9:30, bit će puno lipo, samo dođite, čao. Hvala je Dubrovačkoj baštini što nam je omogućila da dođemo i da skupa s vama pijamo najljepše Oliverove pjesme. Dame i gospodo, veliki pozdrav iz Bimbinja, Tomislava Bralića, 22.6. 22. lipnja sam u Dubrovniku, pivamo najljepše Oliverove pisme, dođite, čekamo vas, bit će odlično. A u isto vrijeme od 21.30 u Kneževom dvoru folklorni ansambl Linđo održat će koncert pod nazivom Tamburaško sjelo. Koncertom će ravnati maestro Siniša Leopold, a iz Linđa najavljuju kako će veći dio programa publika imati priliku čuti prvi put. Folklorni ansambl Linđo večeras u 21.30 u Kneževom dvoru održat će vokalno-instrumentalni koncert pod nazivom Tamburaško sjelo. Po drugi put za redom, znači lani je bila početak suradnje sa gospodarom Sinišom Leopoldom koji je definitivno jedna od najvećih imena hrvatske tamburaške glazbe i autor i dirigent, koautor ovog koncerta, tako da mi smo vrlo sretni što ga imamo za našeg suradnika. Kljunak ističe kako su na repertuaru nove točke. Večeras naša publika ima prilike uživati u folklornoj glazbi, vokalno-instrumentalnom koncertu svih iz pjesama i svih dijelova Hrvatske. I ono što je također važno spomenuti, sav naš vokalni kapacitet će biti na pozornici, znači muška klapa i solisti, ženski zbor. Novost su i ovogodišnji gosti. Kljunak kaže kako dosadašnja praksa nije bila dovesti goste iz drugog glazbenog izričaja, no siguran je kako će se večerašnji koncert sve dobro uklopiti. Naši dubrovački glazbenici Dora Kamber na violini i Pero Škobel na gitari će izvesti dvije skladbe koje će, siguran sam, se svidjeti našoj publici i koje će se izvesno uklopiti u koncert večerašnjeg koncerta. Kljunak ističe i da je večerašnji koncert važan iz više razloga. Broj jedan, obilježavamo svjetski dan glazbe, mi smo folklorna ustanova, znači bavljenje glazbom je naš posao, tako da smatramo da je to jedna zgodna prilika da pokažemo jedan dio našeg repertoara, ovaj put vokalno-instrumentalnog. Ulaz na večerašnji koncert folklornog ansambla Linđo je besplatan, a svi oni koji to žele večeras imaju priliku vidjeti i čuti instrumentalni potencijal i nove glasove Linđovaca. Stigli smo do sporta. Poštovani gledatelji, dobar dan. Ne jedan, ne dva, već tri člana plivačkog kluba Jug uskoro odlaze na jaka europska natjecanja. Osim Dubrovački klub, Hrvatsku će predstavljati Lara Šurković, Vlaho Nenadić i Juraj Barčut. Donosimo njihove dojmove nakon potvrde kako uskoro odlaze na europsko juniorsko prvenstvo i europske igre mladih.
Prvo su članovi Juga trebali isplivati norme, uspjeli su, a potom je stigao i poziv za velike europske smotre. Mlada Jugova plivačica Lara Šurković uskoro odlazi na europske igre mladih. Pa radi se o natjecanju EIOF, to je kao skraćenica od europskog juniorskog olimpijskih igara za mlađe juniore i tamo je više ovih sportova se radi, sad je plivanje u pitu. Što za tebe ovaj poziv predstavlja? Pa znači mi jako puno jer sam se cijelu sezonu trudila da upadnem u reprezentaciju i ovo je stvarno nešto nevjerojatno. A europske igre mladih trebale bi biti krajem srpnja, mlada Jugova plivačica ističe kako ima dovoljno vremena za još bolje pripreme. Nastavljamo s ovim treninzima i krajem srpnja ćemo još jače imati treninge da se pripremimo za EIOF. Osim Šurković, Dubrovački klub može se pohvaliti kako će na europsku smotru europsko juniorsko prvenstvo dva njihova člana, Juraj Barčot i Vlaho Nenadić. Pa evo, cilj neki na europskom prvenstvu je plasirati se među 10, to je da se ostvari norma za svjetsko juniorsko prvenstvo. Ove godine bi to trebalo biti u Netanji u Izraelu, a osim toga htio bih pokazati evo što smo radili cijele godine i izvesti što bolji svoj neki plasman, izvući možda i medalju i vidjet ćemo. Počinje za 2 tjedna, trajek će negdje 6-7 dana. I neki ciljevi su se plasirati u polufinale i naravno otpivati svoja osobna vremena. Što se tiče priprema, jesu li već započele u onom jakom ritmu ili idete laganim tempom? Pa ovaj jaki dio priprema je već gotov, tako da smo sad ušli u fazu relaksacije, odnosno odmora, da se najbolje pripremimo za to europsko prvenstvo. Osim navedenog trojca, treba istaknuti kako će put Srbije na europsko juniorsko prvenstvo i Jugov šef struke Frane Čirak, koji je jedan od trenera reprezentacije Hrvatske. Nakon što jučer je službeno započelo ljeto, mnogi odustaju od vježbanja, odnosno treninga, kojeg neprekidno obavljaju tijekom jeseni, zime i proljeća, zbog čega nije dobro odustati od treninga tijekom ljetnih mjeseci i koje su negativne reakcije i posljedice, otkrio je za Dubrovačku televiziju poznati fitness trener Elvis Agović. Zbog samog početka ljeta događa se u samom fitnessu da ljudi prestaju trenirati iz nekih, ajmo reći, opravdanih ili neopravdanih razloga. Što se tiče osobno našeg grada, smatram da je tu dosta sam turizam učinio svoje. Međutim, to nije ni opravdanje da se stane sa radom. Može se puno više napraviti u ljetnom periodu za samog sebe iz razloga što ćeš bolje funkcionirati na poslu i doma ako nastaviš sa tim treningom i na kraju krajeva kad se odlučiš raditi ako si prestao bit će ti puno teže nego da si odvajao 2 puta tjedno barem po sat vremena doći u teretanu i odraditi trening. Tako da je to dosta veliki problem ljudi gdje se ne mogu nositi sa velikim vrućinama i gdje smatraju da je trening samo trening do 6. mjeseca i da se mora kao napraviti pauza do 9., 10. i onda će on nastaviti kao trenirati. Koliko neko želi ili neko treba potrebu da svoje dijete pošalje na adekvatnu spremu, to jest na adekvatan trening za njegov sport, aktivnost, nebitno, da poboljša neke svoje motoričke sposobnosti, slobodno se može javiti. Poštovani gledatelji, toliko od sporta do sutra. Lijep pozdrav! I sutra je toplinski val, očekuju nas velike vrućine.
Većinom sunčano, vruće i sparno u drugom dijelu dana sa sjeverozapada jačena oblačenja ponajprije navečer i u noći unutrašnjosti pljuskovi i grmljavina. Lokalno je moguće grmljavinsko nevrijeme s tučom, a tijekom noći će pljuskovi biti i na sjevernom Jadranu. Slab i umjeren jugozapadni vjetar popodne će na kopnu naglo krenuti na sjeverozapadni i sjeverni, prolazno s olujnim udarima. Duž Jadrana će puhati slabo i umjereno jugo i jugozapadnjak, a u noći na subotu će na sjevernom i srednjem dijelu krenuti na jaku buru. Najniža temperatura zraka uglavnom od 19 do 25, a najviša dnevna između 30 i 35 Celzijevih stupnjeva. Na krajnjem jugu pretežno vedro, vjetar slab i umjeren, jugozapadni prema otvorenom većinom malo valovitom moru i sjeverozapadni pružat će slabo osvježene od dnevne vrućine i maksimalne temperature između 29 i 33 Celzijeva stupnja. Jutro tiho i toplo bez vjetra uz oblake, najniža jutarnja temperatura od 25 Celzijevih stupnjeva, dok će se u kasnim jutarnjim satima popeti do 27. Poslije podne slab jugoistočni vjetar, temperatura do 29 Celzijevih stupnjeva. Noć oblačna bez vjetra te sparno uz 27 Celzijevih stupnjeva. Na Jadranu sunčano, vruće i sparno, u Dalmaciji slično, dok će na sjeveru biti nestabilnije. Pljuskovi su mogući osobito u noći na subotu, na jugu u većem dijelu subote. Uz približavanje frontalnog sustava sa sjeverozapada, biometeorološke prilike će u cijeloj zemlji biti razmjerno nepovoljne. Uz vrlo toplu noć četvrtka na petak, noćni odmor i san će biti otežan, zbog čega meteoropati i kronični bolesnici mogu osjećati umor, manjak energije i slabost. S razvojem nestabilnosti atmosferi, meteoropati i kronični bolesnici mogu osjetiti bolove na mjestima ranih ozljeda. Biće razdražljivi i patiti od glavobolje. Savjetujemo izbjegavanje većih napora, obveznu zaštitu od UV zračenja, laganu prehranu i dovoljno tekućine. Pratili ste Dnevnik, hvala vam na pažnji, lijep pozdrav!